Europskoj komisiji zastupnica Dubravka Šuica predsjedala je kick-off sastankom LIFE integriranih projekata koji će primjerima iz prakse doprinijeti okolišnim ciljevima u državama ili regijama. Program LIFE u razdoblju od 2014. do 2020. ima oko 3,5 milijardi eura na raspolaganju, te mu je cilj borba protiv klimatskih promjena, zaustavljanje propadanja prirode, bioraznolikosti, poboljšanje okoliša, zdravlje i kvalitete života. Najvažnija je bolja kvaliteta života naših građana. Nju ćemo postići ukoliko budemo brinuli o okolišu, otpadu, kvaliteti zraka te ostalim elementima koji čine zdraviji okoliš. Bitno je da se okolišna politika implementira u sve druge politike poput poljoprivrede. Usto ovom prilikom Šuica istaknula. Treba se usredotočiti na kvalitetu projekata u zemljama članicama, ne samo na kvantitetu. Komisija je znatno poboljšala upravljački i kontrolni sistem projekata, međutim postoji još prostora za napredak kako bi se osigurala dugotrajna održivost financiranih projekata. Hrvatska je uključena u LIFE program, međutim predstoji još puno posla kako bismo ojačali kapacitete za apliciranje integriranih projekata. Programom LIFE izravno upravlja komisija, posebice njegova komponenta za okoliš predstavlja poseban financijski instrument osmišljen da se koristi kao platforma za razvijanje i razmjenu najboljih primjera iz prakse te za kataliziranje i ubrzavanje razvojnih promjena povezanih s politikom EU o zaštiti okoliša. Program također predviđa i sudjelovanje trećih zemalja jer je to jedan od načina postizanja ciljeva EU.